Dobar dan i dobrodošli u još jedan mjesečni izvještaj gradonačelnika grada Oroslavlja. Nismo se vidjeli 2 mjeseca već, bilo je jako puno obaveza, bilo je malo korone, no eto nas tu. I u ovom kratkom videu budemo prikazali kaj se radilo u siječnju i veljači. Ono koje bih svakako htio spomenuti da smo odmah početkom godine promijenili našu web stranicu, nadam se da vam se dopada. Ako imate bilo kakve sugestije, slobodno pišite, recite. To se sve može promijeniti, tako da slobodno komentirajte. Isto tak, početkom veljače smo pokrenuli aplikaciju u kojoj možete vidjeti sve račune koje grad je platil. Nisam 100% zadovoljan s aplikacijom. Iako su svi računi vani, nisu svi opisi baš jasni. Radili budemo na tome. Aplikacija nam je došla 0 kuna, tako da smo to iskoristili, a u budućnosti se nadam da budemo to mogli i nadograditi. U prošlom mjesecu prijavili smo i projekte dječjeg igrališta u parku obitelji Prpić. Naime, smatram da naš grad zaslužuje da ima kvalitetne dječje igralište jer imamo puno djece. Znam da je sad pitanje zakaj baš u Oroslavlju, zakaj baš u centru. Ali mislim da ima tu najviše djece i od nekud moramo početi. Znam da su sva dječja igrališta u lošem stanju i jednostavno s vremenom budemo ih obnavljali. Otvorila se prilika, prijavili smo ga na natječaj, nadamo se da bude prošlo, no u međuvremenu smo krenuli da se raspiše javna nabava i da nam se to napravi čim prije kako bi se naša djeca još ove godine mogli igrati na tom dječjem igralištu. Ovim putem bih htio ujedno i zahvaliti se svim sugrađanima na strpljenju. Kak i svi znate, traje nam izrada kanalizacije u mnogim ulicama u gradu. Jednostavno ne možemo si baš puno pomoći. Treba skopati cestu, treba spojiti kuće na kanalizaciju i jednostavno je to takav proces. Znam da sad bude sve više i prašine i ne bude ugodno, ali jednostavno trebamo biti svi skupa strpljivi jer na kraju tih svih radova grad bude isto sudjelovao jer sve te ulice se budu morale poasfaltirati i posložiti kak treba. Ovim putem bih htjeli i obavijestiti sve stanare Ptičekove ulice. Naime, nakon kad smo dobili nekoliko prijava da se šleperi voze Ptičekovom ulicom, obavili smo sastanak sa izvođačem s kojim smo potpisali suglasnost da jednostavno ukoliko se bilo kaj ošteti u našoj ulici da oni su dužni to sanirati i jednostavno morali smo im dati pristup prema gradilištu jer nije bilo drugog rješenja. To bi uskoro trebalo završiti jer taj dio kanalizacije je gotov i čeka nas daljnji radovi. Htjel se bi ujedno i osvrnuti oko projekta U službi svih nas. Bilo je svakakvih natpisa. Naime, imali smo problema sa izvođačem radova oko rekonstrukcije doma u Mokricama. Zato jer nismo htjeli platiti VTR-ove, zato jer nismo htjeli. Čovjek je jednostavno otvoreno rekao da je išlo sa dumping cijenom i da on zna na koje sve načine se može izvući lova i da grad ima novca i da bi to trebalo uplatiti. Ja sam rekao od početka da tak ne bude, ali možemo platiti ono kaj stvarno je potrebno, međutim ne budemo izvlačili novce iz ovog grada, barem ne dok sam ja gradonačelnik. Isto tak, krenuli smo u razrade koje stvari budemo radili kaj se tiče nogostupa. Shvatili smo, iako mi je nekoliko puta rečeno da imamo sve projekte i da je sve spremno, nažalost nema se projekata svih. Neke stvari budu se morale počekati. Plan nam je da ovu godinu krenemo u projektiranju, a sljedeću godinu u izradu nogostupa od spomenika u Krušljavom selu prema Stubičkim toplicama i to je zapravo dogovoreno, jedan dio bu radile Stubičke toplice, jedan dio mi i sljedeće godine bi to trebalo biti realizirano. Ove godine je svakak plan da se završi nogostup u Krušljavom selu koje je započet prošle godine, a nadam se da bude se i riješilo dio nogostupa u Andraševcu poslije pruge prema Dućanu. U fazi smo pregovorima oko projektiranja tog nogostupa. Prošli mjesec imali smo i problem sa donošenjem odluke oko
odvoza smeća. Naime, dogodila se greška. Kad smo stavili na javno savjetovanje, nismo stavili 2 dokumenta koja smo trebali, već smo stavili samo jedan. Mi smo sve poslali prema firmi koja to radi, međutim oni su stavili samo jedan. Kad smo bili na vijeću se govorilo o tome da je greška bila od gospođe Zdenke. Ovim puta se ispričavam, nije bila greška se potkrala očito firmi. Gospođa Zdenka je poslala mailove, provjerili smo to naknadno. No, kad smo već kod te odluke, trenutno je ponovno na savjetovanju. Saslušali smo mnoge sugestije i prihvatili i stavili smo ih u odluku novu. Isto tako, ako ima još bilo kakvih sugestija, slobodno ih šaljite, slobodno pišite. Ono koje je još jedna novost, a to je da smo još uspjeli smanjiti cijenu odvoza, tako da po novom prijedlogu je to 58 kuna. Ono koje se sad razlikuje od stvari kako se to prije dalo je to da bi se miješani otpad trebalo odvoziti 2 puta mjesečno. U prosjeku toliko se odvozi i sad, no sad imate mogućnost staviti 4 put kantu. Po novom ne bude te mogućnosti, nek samo 2 puta. Detaljnom analizom svih jedinica lokalnih samouprava u Krapinsko-zagorskoj županiji svi imaju taj način da se vozi 2 put miješani otpad mjesečno, osim Stubičkih, Donje Stubice, Gornje Stubice, Krapinskih i Trgovišća. Ostali svi imaju 2 put ili ima čak i jedan grad koji je 1 put, ali to je samo strogi centar grada. Dakle, cilj je da smanjimo količine miješanog otpada, da sve više se reciklira. Svima se budu podijelile kante, 3. kanta, a onaj ko bude imao biootpad bude dobili 4. kantu. Kao što svi znate, sa 31.12. gospođa Zdenka otišla u mirovinu i novu godinu smo startali bez pročelnice. Odmah početkom godine smo raspisali natječaj, jer prije se nije moglo jer je bilo popunjeno mjesto u sistematizaciji. Sastavili smo komisiju od 5 članova, javilo se 13 kandidata, od kojih je 8 moglo pristupiti pismenom ispitu, došlo ih je 6 i odabrali smo najbolje kandidate, to jest odabrali su oni i meni predložili. Bilo je izazovno, bilo je teško i ovim putem bi se htjela zahvaliti radnicima koji su skupa sa mnom ovo iznesli i da smo nastavili funkcionirati, da smo pokrili jednostavno taj nedostatak. Nije bilo lako. No, to je sad iza nas i okrećemo se dalje, okrećemo se budućnosti. Od 1.3. nova pročelnica je počela raditi i vjerujem da budemo imali odličnu suradnju i da budemo samo išli pozitivno svi skupa naprijed. Kada smo u 6. mjesecu preuzeli vođenje ovim gradom, dočekali su nas i neki nedovršeni projekti. Vrtić, njega smo otvorili u kolovozu, a odmah potom smo se fokusirali da se ova naša dvorana, naš dom kulture završi i kako bi se mogli početi koristiti. Htio bih istaknuti da dom kulture i njegova renovacija je još počela ideja sama prije 10 godina za vrijeme gradonačelnika gospodina Ivana Tuđe, koji je u svoje vrijeme izvadil stolce, promijenil krov, pod, da bi onda gospodin Gredičak nastavili. On je bilo raspisao javnu nabavu za uređenje i zvuk i mikrofone i kompletnu opremu kako bi se dvorana mogla koristiti. No, kad smo mi preuzeli grad, ondašnje stanje nije bilo ni blizu današnjem. Danas mogu reći da sam iznimno ponosan kad je dvorana gotova i da sam imao čast da ju otvorim, jer baš na ovom stage-u, na ovim daskama sam ja započeo svoju karijeru kao saksofonistu u našem Oroslavskom kudu. I mnogo lijepih uspomena me veže na ovu dvoranu. Danas imamo dvoranu u kojoj se budu mogli održavati predstave, u kojoj bi se mogli održavati primjereni koncerti. Tako da želja mi je da dvorana ima svoju funkciju i da bude korištena naravno čim više. Na prigodi svečanog otvorenja našeg Doma kulture imali smo čast ugostiti delegaciju sa Malte, gradonačelnika iz St. Pauls Beja, gospodina Grimu, zamjenika gospodina Zarba i njihovu tajnicu. Imali smo priliku pobratimiti se sa najvećim malteškim gradom, iskoristili smo ju
i vjerujem da je ispred nas jako, jako puno dobrih projekata zajedničkih, suradnje i da možemo očekivati svake godine da budemo vidjeli Maltežane u našem gradu, kaj smatram da je dobro ne samo i za Oroslave, nego za cijeli ovaj naš kraj. Ujedno, to je bilo i prvi put da su se dvije zemlje, Hrvatska i Malta, da su se gradovi iz dviju zemalja pobratimili. Za kraj bih htio reći da, kako sam i na početku videa rekao, da smo dobili novu pročelnicu, odmah budu krenuli raspisivanje natječaja za nova radna mjesta, pa pratite, prijavite se, još budemo o svemu dodatno izvještavali. Ono koje je isto bitno i ovim putem se ispričavam udrugama i sportskoj zajednici koji su morali čekati dosta dugo za nekakve prve isplate. Naime, ne radi se ovdje o nedostatku financija, jednostavno se radi o administraciji. Našli smo neke zapreke i morali smo ih rješavati kako bi to sve od sad išlo zakonski, jer naime većinu ovih godina su se neka sredstva isplaćivali bez ugovora, bez kontrola, tako da želimo to ispeglati, popraviti kako bi mogli imati sve čiste papire i kako bi se sva ta sredstva mogla opravdati. Hvala vam na strpljenju, hvala vam na praćenju novog izvještaja i gledamo se za mjesec dana. Hvala vam.